Stigli su iz brojnih gradova i traže od članova kongresa da učine više na kreiranju povoljnih uvjeta za otvaranje radnih mjesta i produžavanju trajanja propisa o novčanoj nadoknadi onima koji su ostali bez posla. Jeremy Collins iz Kolumbusa, Savezna država Ohio, kaže: ako bi bilo koji političar prošetao ovuda, vidio bi mnoge svoje birače. Mnogi od nas će glasati i iduće godine, a ako žele da glasamo za njih, trebalo bi da nas čuju. Okupljanje je sponzorirala koalicija organizacija i sindikalnih unija koje smatraju da Kongres nije učinio dovoljno na stvaranju uvjeta za ekonomski oporavak i ubrzanije zapošljavanje. Ryan Isabel iz West Palm Beacha sa Floride ističe: mislim da naša poruka mora biti: potrebne su nam veće reforme, više drastičnih promjena u sistemu upravljanja našom ekonomijom i rada vlade. 20 i više prosvjednika pristiglih sa juga Floride pokušali su da se susretnu sa kongresmenom Alenom Westom. I na stotine drugih imali su namjeru nenajavljeno ući u zgradu kongresa i tražiti susrete sa kongresmenima koji ih predstavljaju. Onima koji su htjeli susret sa kongresmenom Westom, rečeno je da on nije tu, da će se vratiti za 2 sata i da ga mogu sačekati u hodniku. Prosvjednici su odlučili da ne izlaze iz ureda, a Holly Albert o tome je rekla: riješili smo čekati 2 sata. Htjeli smo sa kongresmenom Westom govoriti o našim teškoćama, za koje se nadamo da bi nam mogao pomoći da budu olakšane. Kongresmenovo osoblje bilo je vidljivo iznervirano. Pozvali su i dvojicu policajaca. Da li ste organizirana grupa? Imate li nekog vođu? Pitao je jedan od policajaca. Kongresmenovo osoblje razgovaralo je sa 2 prosvjednika iza zatvorenih vrata i nakon toga: 3 od vas može ostati u uredu, ostali moraju u hodnik, saopšteno je prosvjednicima. Također im je rečeno da će kongresmen West razgovarati sa 3 prosvjednika 10 do 15 minuta. Ostali bi, ako ne izađu iz kongresmenovog ureda, mogli biti uhapšeni. Neki od prosvjednika bili su šokirani saznanjem da je gospodin West odbio da razgovara sa onima koji su glasali za njegov izbor. Na kraju krajeva, kongresmen je razgovarao sa 4 prosvjednika. Reporteru Glasa Amerike ti prosvjednici su rekli da se nisu složili ni oko čega. Jedino im je sada jasno da je sa političarima vrlo lako razgovarati dok vode kampanju da budu izabrani, a vrlo, vrlo teško doći u kontakt sa njima kada sjede u udobnim uredima.